Zimi veliki zločesti medvjed spava. A kad se probudi... Kad se probudi, onda je gladan. Tako je! A što bi htio jesti? Mišića? Kako se zoveš? Ernest. Ja sam Celestin. Medvjed i miš ne mogu biti zajedno. Slušaj, znam mjesto gdje možeš jesti. Znaš li priču o mišiću koji nije vjerovao u velikog zločestog medvjeda? Celestin, jesi li ga ti zavela ovamo? Ernest i Celestin.